Ok, znači danas učimo kako da hup koji se vrti iznad glave u dlanu spustiš tako da se vrti oko tvojih bokova ili oko tvojih nogu, što se sad ne vidi, i kako da ga vratiš ponovno nazad gore. Znači ovo je off body move i nije toliko težak. Upotrebljavam maštu, ja ću koristiti ovo Kinder jaje, odnosno paketić od Kinder jaja, ovoga kutijicu. Možete uzeti lopticu nekakvu, bilo šta vam stane u dlan. Znači pokret kada spuštamo hup koji se vrti iznad glave do oko tijela, si zamislite kao da je ta stvarčica koju ćete držati na dlanu šalica kipućeg čaja na taci. Ono što vam se nikako ne smije desiti je da okrenete dlan, jer neće biti da će vam loptica ili što već odskočiti negdje drugdje, nego ćete se zaliti s tim vrućim čajem. Znači cijelo vrijeme vam dlan treba gledati prema gore. Ako spuštanje radimo s desnom rukom, tako ćemo sad početi, počinjemo, znači zamislimo si da vrtimo hup, počet ćemo negdje iz ove pozicije, znači prsti bi vam trebali gledati prema iza. Ono što se treba dogoditi je da iz ove pozicije krenete lijevo malo iznad glave, da vam ruka kad dođe s ove lijeve strane polako krene u spirali prema dole. Ovo je Sia, by the way, novi pas. Znači krene u spirali prema dole, ispred nosa, skroz do iza struka. Niti u jednom, znači tu do stražnje strane leđa, niti u jednom momentu mi se dlan nije okrenuo. Ista stvar je i za nazad, znači držite lopticu ili šta već imate u rukama i krenete polako gore. Tijelo vam se slobodno miče s lopticom, znači ako vam ruka ide u lijevo i tijelo vam može ići u lijevo. Dođete do iza, idete nazad gore. Sad ćemo probati tu malu lopticu kad dođemo iza leđa, prebaciti u drugu ruku, znači u lijevu, i opet ideš gore, vrati dole. Znači to vam je pokret rukom koji ćete trebati napraviti. Sad idemo probati istu stvar na suho sa hupom. Ok, kad krećemo na suho sa spuštanjem hupa od iznad glave do oko tijela, obično počinjemo tako da hup stavimo sa strane. Znači prsti opet gledaju recimo nazad i ono što trebamo napraviti je opet da nam ruka ide malo iza glave. Kad dođe ispred, hup će vam visiti ovako na prstima. Nemojte ni u kojem slučaju pokušavati zgrabiti hup šakom. Znači, samo ga pustite da leži, da se objesi za vaše prste. Dođete ispred tijela, idete iza. Kad vam hup dođe do donjeg dijela leđa, jednostavno ga na isti način kako držite s prvom rukom, znači od ispod primite s drugom rukom i radite istu stvar, ali gore. Znači kad idete gore, hup vam od iza leđa ide prema gore dok ne dođe negdje u razinu pazuha, prođe vam ispred nosa, iza glave na suprotnu stranu. Znači trebali bi ovako na suho dobiti istu poziciju iz koje smo krenuli s desne strane, samo na lijevoj strani. Ako želimo ponoviti cijeli krug, samo ćemo izvrtiti hup tako da nam prsti gledaju prema naprijed. Hup je ispred nas, primiš opet na isti način kako drži lijeva ruka. Ideš opet iza glave, ispred nosa, u razinu pazuha do ispod leđa. Primiš, gore, sve dok se hup ne izvrti. Opet primiš kad hup dođe ispred tebe i tako ponavljaš. Ovo je jedna varijanta, znači to je varijanta kada želimo dići hup nazad do iznad glave, što možemo raditi tako da malo i vrtimo iznad glave, to preporučujem za početak, da vam ruka gore napravi, znači ovaj prelazak iz ruke u ruku
da vam hup napravi nekoliko krugova, ali ovaj move možemo koristiti i da bi hup nastavili vrtiti oko struka, odnosno oko bokova. Sad ide objašnjenje i za taj dio. Ok, znači ako poželiš da ti se da vrtiš hup rukama oko tijela, sve što trebaš napraviti je promijeniti hvat, znači način na koji loviš hup. U slučaju, kao što sam rekla, da želiš da ti hup ponovo ide gore, primit ćeš ga na isti način kako ga držiš s prvom rukom, znači od istog hupa i povući ćeš hup gore. Ukoliko želiš da ti se hup nastavi vrtiti oko bokova, ono što trebaš napraviti je, kada hup dođe dole, ne primiti ga od ispod, nego odozgora ili iznutra. I zatim ga samo nastaviš vrtiti oko sebe. Znači, umjesto da hup primiš od ispod, primiš ga odozgora, odnosno iznutra, povučeš naprijed i nastaviš vrtiti oko sebe. To izgleda u praksi, znači ne na suho, nego kada baš krenemo iz vrćenja hupa. Fora je u tome da hup u jednom momentu trebamo zaustaviti, znači hup kad ide dole se ne vrti. Naša ruka ga vodi, a hup miruje u tom položaju u kojem smo ga zaustavili. To zaustavljanje ćemo postići tako da hup malo povučemo u desnu stranu ukoliko ga vrtimo s desnom rukom ili ga malo povučemo u lijevu stranu ukoliko ga vrtimo s lijevom rukom. Ono što je ovdje isto bitno, ako želiš da ti ovaj pokret uspije, na koju stranu se vrti hup. Znači, ukoliko želim s desnom rukom spustiti hup dole, hup mi se mora vrtiti iz lijeve u desnu stranu. Znači, ovako, lijeve u desnu. Okay? I sada, kad ga poželim povesti dole, napravit ću to, da ću vam to pokazati najpolakše što mogu. Da ću povući dlan kad mi je hup tu negdje na nadlanici, znači na ovoj strani dlana. Povući ću hup malo u stranu, ovo sam sad dosta pretjerala pokret, tako da možete skužiti šta se zapravo desilo. Povlačim, kad hup stane na dlanu, krenem ga povlačiti oko glave i dole. Znači to vam je moment koji je bitan. Da vam probam se malo približiti, znači tu sam, hup mi se vrti oko dlana, povučem, ostane na dlanu, ide dole. Znači on ne ostane sam po sebi, da ga povučete i ostavite ruku ovdje, hup bi se nastavio vrtiti. As you can see, dobro sad meni isto radi ruka, ali on bi se uglavnom nastavio vrtiti. Ali ako povučem i dok je on na dlanu iskoristim tu priliku da odmah idem dalje u pokret, onda će se hup zaustaviti vrtiti i vi ćete ga vrlo lako moći odfurati do dole. Bitno je da si daš vremena, da zapamtiš da u ovom tranzicijskom movu niti u jednom momentu hup ne držiš jako čvrsto, znači isključivo se sve dešava dok on visi na prstima. Ima i nekoliko varijacija na temu, znači koje ću probati obraditi u nekim idućim tutorijalima, a do tada ako slučajno ti nešto nije jasno iz ovog videa, slobodno nam baci, odnosno mi baci jedan komentarić dole na YouTube, na blog ili na Facebook. Ako slučajno imaš problema s nekim hup pokretom ili želiš nešto naučiti, isto tako mi možeš pisati ili mi šibni porukicu ili mail na happyhoop@gmail.com i snimit ću ti tutorial i olakšati ti huperske muke. To je to. Uživajte.